Dobrodošli na Tribinu. Još jedan video u kojem ćemo se baviti Maradonom, Argentinom i njihovim pohodom na svjetski naslov u Meksiku 1986. godine. Neka vas! Iz perspektive Diego Armando Maradone, svjetsko nogometno prvenstvo 1986. godine došlo nakon relativno uspješne sezone u Napoliju, barem za dotadašnje standarde. Nakon njegove prve sezone, kada su završili na 8. mjestu u Serija, što je također bio napredak s obzirom na 10. i 12. mjesto u sezonama ranije, u sezoni 85-6. Napoli se smjestio na 3. mjesto tablice, a Maradone u Napolijevih 35 golova ugradio 11 svojih, čime je ponovno bio najbolji strelac kluba. Tim rezultatom u tom trenutku karijere izjednačio je svoj najviši klubski plasman u nacionalnoj ligi igrano u Europi s onim rezultatom koji imao s Barcelonom u sezoni 83-4. Iako je u Barceloni uspio loviti malo srebrnine uzevši Liga Kup i Copa del Rey. S obzirom da je Barcelona nakon njegovog odlaska u prvoj sezoni uspjela osvojiti La Ligu, a u drugoj doći i do finala Lige prvaka, tadašnjeg Kupa prvaka, svjetsko prvenstvo je trebalo poslužiti Maradoni da im pokaže da su ipak izgubili jednog čudesnog igrača. Za početak okrenimo se tome kako je Argentina izgledala tijekom samog prvenstva. I moram se odmah reći da su rotirali između formacija sa četvoricom i sa trojicom u zadnjoj liniji. Grupnu fazu su započeli sa četvoricom, gdje je na golu bio Neri Pumpido, uvijek i u svim utakmicama, dok su ispred njega bili Ruggeri i Jose Luis Brown kao stopere s Ruggerijem na desnoj strani i Brownom na lijevoj. Desni bek je nakon uvodne utakmice protiv Koreje, koju nije igrao, bio stoper Jose Luis Cuchufo, koji je nekad rotirao s Ruggerijem između te bekovske i desne stoperske pozicije. Na lijevoj strani je igrao Oscar Harem, a ni lijeva ni desna bočna strana nije bila pretjerano aktivna u nekakvim napadačkim akcijama. Dijelom zbog činjenice da se na desnoj strani uvijek nalazio stoper, dok je na lijevoj strani igrao igrač koji je bio prirodno dešnjak. Na poziciji zadnjeg veznog igrača kao čovjek koji je uvijek prilazio prvi po loptu za prelazak iz prve u drugu distribuciju je bio Sergio Batista, dok su pored njega bili Ricardo Giusti s desne strane i Jorge Burruchaga s lijeve strane. No njihova vezna linija bila je relativno fluidna pa su često mijenjali strane i pozicije. Pogotovo zbog činjenice da se Diego Maradona često spuštao s pozicije desetke prema centru da bi bolje kontrolirao utakmicu. Odakle bi kretao u nekve solo prodare ili upošljavao svoje suigrače dugim loptama, bilo to promjenjivanje strana dijagonalama ili općenito promjene strana. U grupnoj fazi daleko najviše problema su imali s Talijanima, gdje se jasno moglo vidjeti da su Talijani taktički puno zrelija i nekako efikasnija ekipa nego Argentina, koja je više bila okrenuta individualizmu njihovih igrača. Vrlo važna stavka su bili i prekidi, koji su bili zadaća Diego Maradone i Jorge Burruchage, ovisno o tome koja noga je više odgovarala za centar šut ili udarac. Osim što su imali dobre skakače, zadnje linije njihov napadač Jorge Valdano je bio prilično snažan i dobar u skoku, a time su u neku ruku nadoknađivali nedostatak kvalitetne igre u postavljenom napadu. U knockout fazi, nakon utakmice protiv Urugvaja u osmini finala, koju su odigrali većinom kao što su igrali utakmice u grupnoj fazi, formaciju su promijenili na trojicu u zadnjoj liniji. To su donekle izbjegavali prije jer Daniel Passarella, njihov glavni libero, bio je ozlijeđen. Iako je na prvenstvu bio, nije dotad dobio minute, ni nakon toga, zbog ozljede od koje se nije dovoljno oporavio. Sada su u ovom slučaju dvojica stopera koji jesu u stvari stoperi mogli igrati svoje prirodne pozicije, bio to Brown ili Ruggeri. Ono što se dodatno promijenilo je činjenica da iz postave ispao Garem. Uskočio je Olarte Kočea na lijevom beku, koji je napadački bio znatno bolji od svog prethodnika koji je nastupao u grupnoj fazi. Te ispao onaj dodatni napadač kojeg smo imali gore, što je većinom bio Pasculi iz Lečija, te sada Realov Valdano bio usamljen u špici napada. Iza njega su igrali Maradona i Burruchaga, dok su ostatak vezne linije u sredini činili Batista i Giusti.
Još jedna promjena koja je bila u formaciji je bilo uvođenje Hektora Enrikea koji je dobio priliku po prvi put u utakmici protiv Engleske i pokazao se kao rješenje mnogih problema koje su Argentinci imali u veznom arenu. Budući da su uveli igrača koji je sposoban riješiti situaciju igrom na jedan na jedan, pa iako nije bio nekakav bog zna kakav distributer lopte, mogao je probiti suparničke linije i argentinski vezni red nije bio toliko više ovisan o spuštanju Diega Maradone ili Buruchagi, ovisno tko se spuštao, a njih dvojica su općenito dobila više prostora da mogu djelovati između linija i gdje je posebno profitirao Buruchaga, od kojeg se sada počelo izvlačiti ono što je tijekom cijele sezone pokazivao u francuskom Nantu. Ovakav sustav igre zadržali su do kraja prvenstva jer im se pokazao kao puno efikasniji nego ono što su dotad prakticirali u grupnoj fazi. I na kraju, osim te pobjede protiv Engleske gdje je Maradona zabio dva gola, ponovio je to u polufinalu protiv Belgije. U pobjedi 2-0 su oba gola bila njegova, te u finalu u vrlo dramatičnoj završnici Argentina svladala i zapadnu Njemačku 3-2, gdje Maradona asistirao jedan gol i na kraju slavili naslov svjetskih prvaka. Još i prije nego je Maradona odigrao svoju posljednju utakmicu, argentinski mediji i navijači neumorno su tražili dostojnog nasljednika. Njegove cipele istinski je popunio tek Lionel Messi, a zanimljivo je usporediti ih budući da osim očite sličnosti su obojica dobili nagrade za najbolje igrača prvenstva. Maradona ove 86. a Messi točno 28 godina kasnije. Ono što se prvo treba naglasiti je da postoji razlika između grupne faze i faze nakon skupina. Dok je Messi u skupini zabio 4 gola, kada su došle 4 utakmice nakon od faze, upisao je samo jednu asistenciju protiv Švicarske. Argentina jedino u četvrtfinalnoj utakmici protiv Belgije nije otišla u produžetke. S druge strane, Diego je na gol i 4 asistencije iz grupe dodao 4 gola i asistenciju u drugoj fazi, zabivši po 2 gola Engleskoj i Belgiji, uz asistenciju u finalu protiv zapadne Njemačke. Sličnost u njihovom stilu igre je prilično očita, a jasno se vidi i u statistici. U 7 odigranih utakmica na kraju prvenstva imali su jednak broj driblinga, obojica po 46, što daje 6,6 po utakmici. A Maradona je bio za djelić efikasniji ako gledamo njihovu uspješnost. Obojica su bili iznimno važni razigravači svojih ekipa, pa neću da je ni visoke brojke ključnih dodavanja, ali ni pregršt izgubljenih lopti uslijed takve odgovornosti. Obojica su imala preko 3 udarca na suparnička vrata po utakmici, s tim da je Diego bio bliže brojici od 4, a ekstremne brojke se mogu još pronaći i u pretrpljenim prekršajima. Dok je Messi trpio oko 2,5 po utakmici, Maradona je rušio rekorde u primanju batina. Njegova 53 izborena slobodna udarca i dan danas su rekord svih svjetskih prvenstava, a i pitanje je hoće li se to uskoro srušiti. Naravno, još jedna stavka njihove usporedbe su svakako i suigrači, gdje se ni jedan ni drugi ne mogu baš izvlačiti. Iako su oboje ušli u finalne susrete protiv njemačkih ekipa koje su bile vjerojatno igrački kvalitetnije, imali su i oni solidnog arsenala u svom kadru. S Messijevim, koji je kao i Maradonin imao mnogo rupa, ste više manje upoznati, no baš kao i Messi, i Diego je također igrao s nekim prilično kvalitetnim pojedincima. Oscar Ruggeri jedan je od najboljih stopera u povijesti Južne Amerike, koji je tada s 24 godine taman ulazio u svoje najbolje razdoblje, koje će vrhunac doživjeti početkom 90-ih. Jorge Valdano većinom se za reprezentaciju aktivirao samo kada su bila svjetska prvenstva u igri, ali ostavio je ozbiljan trag u Španjolskoj La Ligi, te je baš u sezoni koja je prethodila prvenstvu u dresu Real Madrida dobio nagradu za najboljeg stranca u Primeri. Jorge Buruchaga dobio isto priznanje za svoju igru u Francuskoj te sezone, dok je ostatak ekipe ipak bio na nešto nižoj razini od njih četvorice, no pozitivna činjenica je bila ta da su bili raspoređeni u sve tri linije. Razlike između nogometa koji se igrao u 80-ih i danas su ogromne. Navešćemo samo neke koje su bile bitne za definiranje igre one Argentine. Naime, na tadašnji spori nogomet kvaliteta individualca imala je osjetno veći utjecaj nego što ima danas, prije svega zbog načina igre obrane. Ekipe su uglavnom igrale čovjek na čovjeka, u prilično ležernom stilu bez presinga. A kada u toj igri čovjek poput Maradone dobije loptu i dovoljno vremena da krene na samo jednog čuvara, u slučajima da pomoć malo kasni, obrambeni igrač nema šanse. Naravno, osim ako niste jedan od mnogobrojnih sjekira koje su tada vrebale sredinom terena. Takva igra bila olakšana stilom suđenja, gdje su suci prilično teška srca posezali za kartonima, pa bi velik broj izglednih tranzicijskih napada završavao uklizavanjem u noge čovjeku s loptom, jer u najgorem slučaju postoji 50% šanse da će za takav start dobiti žuti karton. Osim tih aspekata igre, ogroman minus i razlog zbog kojeg je svaki pressing mogao biti relativno lagano riješen jest pravilo da se tada još uvijek mogla vratiti lopta svom golmanu u ruke.
Moglo se vidjeti barem 5 gola u toj utakmici kako golman dodaje najbližem igraču kojim je potom vraća da bi on uzeo u ruke i ispucao na taj način. Završetci utakmica znali su biti ubojiti s neumornim dodavanjima u zadnjoj liniji između stopera koji bi nakon prvih znakova presinga vraćali loptu svom vrataru, pa bi te sekvence znali potrajati i po minutu. Ako se slučajno s druge strane nalazi ekipa koja također odgovara rezultat poput one s Italijom, došli bismo u situaciju gdje jedna strana napravi navedeno, pa nakon izbijanja slijedi zračni duel, loptu osvaja druga ekipa i napravi identičnu sekvencu kao prva. No nogomet tada je bio takav i upravo Argentina imala pojedince ili pojedinca koji se u takvom okruženju najbolje snalazi. Nakon ovakve Maradonine igre, gdje je izravno sudjelovao u 10 od ukupno 14 golova svoje reprezentacije, s po 5 golova i asistencija u jednoj od najdominantnijih predstava koje netko imao na svjetskim prvenstvima, jasno je kako je dobio nagradu za najboljeg igrača turnira. A to je samo pokrenulo lavinu. Svoju formu prenio je i u klub, pa iduću sezonu odveo Napoli do njegove prve Serie A titule u povijesti kluba. Da sezona ostane posebno zapamćena, trofejnoj polici pridodali su italijanski kup, pobjedivši u svih 13 odigranih utakmica kupa. Naravno, nije to uspio sam, ali u kombinaciji s onim što je pokazivao na svjetskom, te poslije toga za klub nije ludo reći da je to bilo jedno od najboljih jednogodišnjih razdoblja viđenih od jednog igrača. Na kraju krajeva, budući da su sve do 95. godine nagradu mogli dobiti samo Europljani, u revidiranom dodjeljivanju zlatnih lopti, France Football je za 1986. postavio Maradonu ispred Igora Belanova, odavši mu malu počast za sve što je postigao s Argentinom na tom svjetskom prvenstvu.